Krajem travnja 1945. Drugi svjetski rat se bližio svom završetku. Crvena armija se borila u Berlinu, a Jugoslavenska armija je probila Srijemski front i brzo napredovala prema zapadu. Teritorij pod kontrolom Nezavisne države Hrvatske naglo se smanjivao. Vodeći ustaše su pakirali kofere i spremali se za bijeg prema Austriji. 22. travnja zatvoren je i logor smrti u Jasenovcu i mnogima se vjerojatno činilo da je s ustaškom kampanjom genocida konačno gotovo. Nažalost, nije bilo tako. Ustaše su imali prilike još itekako okrvaviti ruke. Upravo se to dogodilo u Hrstini, do tada mirnom selu u okolici Zagreba. 25.4.1945. ustaše će ovdje na najbrutalniji način ubiti 43 nedužnih romskih zabavljača. Ovo je priča o posljednjem rasno motiviranom zločinu u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Žrtve zločina počinjenog u Hrstini u noći s 24. na 25. travnja 1945. bili su Romi, a po zanimanju su bili zabavljači, odnosno cirkusanti, artisti. Pripadali su podgrupi Roma zone Sinti, a veći dio skupine činile su obitelji Winter, Schmidt i Bamberger. Već po njihovim prezimenima možemo zaključiti da su došli iz Njemačke, vjerojatno trbuhom za kruhom. Drugi svjetski rat su uglavnom proveli na teritoriju NDH. Putovali su svojom karavanom s jednog na drugi kraj države i zarađivali održavajući predstave po selima. Dobro je pitanje kako su ovi romski artisti uopće preživjeli do proljeća 1945. Romima su u NDH bila oduzeta građanska prava još krajem travnja 1941. kada su doneseni prvi rasni zakoni. Ubrzo potom počelo se s njihovim progonom, koji je eskalirao do razine genocida. Do ljeta 1942. samo je u Jasenovcu bilo ubijeno više od 16.000 Roma. Ne znamo točno kako je skupina artista izbjegla deportaciju u neki od logora smrti. Moguće je da se vlasti NDH nisu osuđivale hapsiti ljude koji su, kako možemo pretpostaviti, posjedovali dokumente Njemačkog rajha. Da stvar bude čudnija, jedan od članova skupine, Paul Winter, početkom 1930. godina čak se pridružio nacističkim SA odredima, s međukošuljašima. To u konačnici nije spasilo ni Paula, ni njegovu obitelj od kasnih progona u Njemačkoj, ali im je vjerojatno pomoglo prilikom susreta s ustaškim vlastima. Romski artisti stigli su u šire područje Zaprešića 23. travnja 1945. te su namjeravali ubrzo nastaviti dalje prema Sloveniji. Uvečer istoga dana održali su jednu predstavu u selu Kraj Donji, nakon čega su se smjestili po kućama lokalnih seljaka. Sutradan, 24. travnja, vođa skupine Stefan Winter otišao je u obližnje selo Mariju Goricu kako bi ugovorio idući nastup. Nitko nije mogao pretpostaviti da će im taj nastup biti posljednji. Winter vjerojatno nije znao da je mjesec dana ranije u Mariju Goricu stigla jedna satnija ustaškog obrambenog zdruga, poznatijeg kao Luburićevci. Luburićevci, tako nazvani prema svom zapovjedniku, Maksu Luburiću, bili su odgovorni za nadzor nad logorima smrti, deportacije i masovne zločine nad civilnim stanovništvom NDH. 200-tinjak Luburićevaca bilo je smješteno upravo ovdje, u seoskoj školi. Nekoliko ustaša došlo je i na predstavu koju je 24. travnja ugovorio Stefan Winter. Prema svemu sudeći, prema artistima su se tada odnosili ljubazno. Winter je nakon rata u izjavi Komisiji za utvrđivanje zločina rekao, citiramo, da su ustaše koji su nas tražili da im odigramo svoj program bili s nama prijazni, a tako i za cijelo vrijeme izvađanja programa. Dapače, nakon svršenog programa dali su članovima koji su program izvađali jesti. To je bilo popodne. Kako se ispostavilo, ta je ljubaznost bila kratkoga vijeka. Artisti su se nakon priredbe vratili u Kraj Donji. Na večer istoga dana za njima je stigla i velika skupina ustaša iz Marije Gorice. Ovoga puta ljubaznosti više nije bilo traga. Ustaše su išli od kuće do kuće i izvlačili prisutne Rome. U selu se nalazila i jedinica njemačke feldžandarmerije, Schutzpolizei, ali nije reagirala na ovo nasilje. Jedna je svjedokinja ovako opisala scenu. Kod mene su kritične noći na štali spavali od cirkusanata 2 muškarca, 2 ženske i 2 curice od 4 i 6 godina, a pred šupom su bila 2 otvorena kola i 3 konja. Oko 9 sati zalajalo je pseto i ja sam izašla napolje da vidim tko je.
i vidjela sam oko kuće 8 ustaša, meni potpuno nepoznatih, koji su mi rekli da su iz Marije Gorice. Neka se ne bojim da su došli po cigane, da nam oni ne bi smetali u selu. Zatim su pozvali cirkusante koje su poveli sa sobom, kao i kola i konje. Za to vrijeme što se to događalo, nisu ih zlostavljali. Ako artisti nisu bili zlostavljani u kraju Donjem, to se svakako promijenilo nakon što su ih ustaše sproveli do svoje baze u školi u Mariji Gorici. Stanovnici okolnih kuća čuli su vrisku i plakanje djece. Svjedok Josip Jakolić nakon rata je izjavio: kritične večeri oko 11 sati čuo sam razgovor mnogo ljudi iz školskog dvorišta, zatim muslimansku pjesmu koju su pjevali ustaše, a tada sam čuo više dječjih glasova nemojte nas tući. Podjedno sam čuo i ženske glasove koji su pitali da jeli su još daleko do kuda ih vode, a odgovor im je dao muški glas da će odmah doći. Tu su boravili oko 3-4 sata, a onda su pošli prema Hrastini. Ja nisam gledao jer se nisam usudio van ići, a prozori su mi bili zamračeni. Usred noći ustaše su izveli artiste iz školske zgrade i poveli ih šumom prema obližnjem selu Hrastini. Točnije, odveli su ih na napušteno imanje seljaka Mihalja Jančića, koji se već godinu dana nalazio u partizanima. S imanja su se čitave noći čule ustaške pjesme, pomiješane s ljudskim kricima. Stanovništvu okolnih sela bilo je jasno da se upravo dogodio težak zločin. Ustaše su pokušali uvjeriti seljake da su Rome deportirali u već zatvoreni Jasenovac, ali u to je malo tko povjerovao. Narednih su dana seljaci počeli viđati ustaške oficire na konjima koji su nedavno pripadali artističkoj skupini, a neki su se ustaše počeli hvaliti i svojim novim odjelima i nakitom. Ustaše su oko mjesta zločina postavili stražare, tako da mu gotovo 2 tjedna nitko nije mogao pristupiti. Detalji zločina uspjeli su se saznati tek nakon što su partizanske jedinice oslobodile Hrastinu, početkom svibnja 1945. Mihalj Jančić vratio se kući iz partizana 10. svibnja. Što ga je tamo dočekalo, opisao je istražiteljima krajem godine. Prijenos žrtava uslijedio je par dana nakon mog dolaska. Uslijed smrada lješina u raspadu ja nisam ni spavao u mojoj kući, koja se nalazila do štale gdje je zločin izvršen, nego u sobi susjeda. Ujedno sam na općini Brdovec tražio da se to počisti, što je bilo i učinjeno i žrtve sve odvezene na groblje. Nove su općinske vlasti odmah organizirale ekshumaciju žrtava. Na tom je poslu bilo angažirano nekoliko seljaka iz Hrastine i kraja Donjeg. Pavao Jančić iz Hrastine opisao je stravične scene. Mi smo dakle našli jedan dio žrtava u spaljenoj štali, a drugi dio pod đubrom koji se nalazi od štale najviše 1,5 metara daleko. Pod đubrom našli smo, koji smo iskopavali žrtve, 20 žrtava, od toga 2 djece, od toga možda jedno od 3 mjeseca povito, a drugo oko godinu dana. Od ostalih 18 bilo je 8 ženskih i 10 muških. Sve žrtve imale su prerezane grkljene, osim djece, za koju ne znam da li su imali jer to nisam gledao. Žrtve su bile samo jednim dijelom obučene i obuvene. Bilo je sasvim golih, i to ženskih. U opisanoj pak štali, koja je bila totalno izgorila, našli smo također ostataka, ali izgorjelih tako da se ne može ustanoviti od koliko žrtava ti ostaci potiču. Ti ostaci sastojali su se od svih nagorenih dijelova tijela po površini čitave štale, a osim toga našli smo 2 šake kojima je koža bila oguljena, vjerojatno od vatre, zatim jednu ljudsku glavu od ženske osobe sa kosom zamotanom u neku krpu. Nije se moglo ustanoviti da li je glava bila odrezana ili ostala samo uslijed toga što je tijelo izgorjelo. Posmrtni ostaci ubijenih preneseni su na groblje u Mariji Gorici 15. svibnja 1945. Ukupan broj žrtava pokolja do danas nije definitivno utvrđen, ali stradalo je najmanje 43 pripadnika romske artističke skupine. Zločin je preživjelo 8 do 10 ljudi, uključujući Stefana Wintera, koji je ostao skriven kod svojih domaćina u kraju Donjem. Samo je jedna osoba bila osuđena za sudjelovanje u zločinu. 18-godišnji ustaša Petar Pinjuh, 45. godine bio osuđen na smrtnu kaznu, koja je kasnije preinačena u 3 godine zatvora. Drugi su zločinci ostali van dohvata jugoslavenskog pravosuđa. Neki su vjerojatno poginuli u posljednjim danima rata, a neki su možda završili u emigraciji. – 1977. godine žrtvama je podignut i ovaj spomenik, no u međuvremenu priča se pomalo izobličila. Iz ne sasvim jasnih razloga, od 1960. godina počelo se govoriti da su ubijeni artisti bili Židovi,
te da ih je ubila lokalna jedinica njemačke žandarmerije, u narodu poznata kao gestapovci. Ništa od navedenoga nije bilo točno. Arhivski materijali i svjedočanstva iz 1945. jasno govore da su za zločin bili odgovorni ustaše, to je Luborićevci, a da su žrtve bili Romi, odnosno njemački Sinti. Ostaje pitanje, zašto je do ovog pokolja uopće došlo? Iako su i ustaše i njemački žandari nakon zločina tvrdili da su artisti održavali veze s partizanima, za tako što nema nikakvih dokaza. S druge strane, ustaška politika genocida nad Romima dobro je poznata. Pokolj ljudi koje je NDH smatrala rasno inferiornima, stoga nije predstavljao iznimku, nego krvavo pravilo. Dodamo li na to materijalni motiv, želju za pljačkom, dobivamo sve potrebne preduvjete za stravičan zločin. Vjerojatno posljednji te vrste u Hrvatskoj za vrijeme Drugog svjetskog rata. Nadamo se da vam se video svidio. Ako jest, stisnite like i zapratite naš kanal, a ako želite možete nam i platiti kavu putem linka u opisu i prvom komentaru. Vidimo se uskoro.